drage moje Topličanke i Topličani, iznimna mi je čast i zadovoljstvo što vas danas na 31. godišnjicu općine Stubičke Toplice mogu ovdje pozdraviti i obratiti vam se prigodnim riječima ispred Općinskog vijeća općine Stubičke Toplice i u svoje osobno ime. Kontinuiranim dugogodišnjim investicijskim ulaganjima u razna programska područja naše mjesto danas predstavlja kvalitetnu i društveno odgovornu zajednicu u kojoj svaki pojedinac i sve dobne skupine mogu dostojanstveno, sretno i ugodno živjeti. U našim Stubakima promiču se kulturno-povijesne vrijednosti. Radi se na očuvanju tradicijske baštine Topličkog kraja te očuvanju prirode i zaštiti okoliša kroz razne manifestacije koje se održavaju tijekom cijele godine. Nositelji svih manifestacija i programa u našem mjestu kroz cijelu godinu jesu turistička zajednica općine Stubičke Toplice na čelu s direktoricom Bernardom Ivček, sve udruge, radna tijela, savjet mladih, kao i svi vrijedni djelatnici općine Stubičke Toplice. Najnoviji indeks razvijenosti kojim se mjeri stupanj razvijenosti jedinica lokalne, odnosno regionalne samouprave, a koji se izračunava na temelju stopa nezaposlenosti, dohotka po stanovniku, proračunskih prihoda po stanovniku, općeg kretanja stanovništva, stope obrazovanosti, indeksa starenja, svrstao je našu općinu u 8. najvišu razvojnu skupinu s koeficijentom 107,356. U Krapinsko-zagorskoj županiji jedino se još grad Zabok nalazi u istoj skupini kao i Stubičke Toplice. Izrazito smo ponosni što kao općina Prijatelj djece nastavljamo projekte koji će našim najmlađim članovima omogućiti sretnije, bezbrižnije djetinjstvo. Nakon dugogodišnjeg iščekivanja uskoro počinje izgradnja školske dvorane. U narednom razdoblju fokus će biti na proširenju školske zgrade osnovne škole Vladimir Bosnar Stubičke Toplice kako bi se mogla organizirati jednosmjenska nastava. Planira se i proširenje zgrade dječjeg vrtića Zvirek obzirom na sve veći broj djece koje je potreban smještaj. O projektima koje smo odradili i koji su pred nama neću mnogo govoriti, oni će biti prikazani u video prilogu malo kasnije. Mogu samo reći da je u posljednjih godinu dana ostvaren rekordan proračun, da smo u tom periodu uspjeli pokriti sav minus koji smo vukli godinama i da smo u 2024. godinu prenijeli višak od 88.000 eura. Ponosni smo na činjenicu da smo, kao što je rekao i Tomislav, jedna od 3 općine u 8. skupini razvijenosti kad se uzme u obzir kontinentalni dio Hrvatske. Znači, osim nas tu je još i općina Stupnik u Zagrebačkoj županiji te općina Šenkovec u Međimurju. Veliko je ovo priznanje kako za općinu, tako i za sve njezine stanovnike. Pa bi se ovim putem zahvalio svim bivšim i sadašnjim vijećnicama i vijećnicima, isto tako svim načelnicima, a pogotovo pokojnom načelniku Vladimiru Bosnaru, koji je postavio čvrste temelje današnje nam općine. Ponosni smo i na to da nam kontinuirano raste broj djece u školi i u vrtiću, pa mogu slobodno reći da smo jedna od najpoželjnijih općina za život mladih. Sve ove brojke razlog su u dodatnom optimizmu, te nam daju dodatan motiv da još jače nastavimo u istom smjeru, a u tom će nam uvelike pomoći odobreni projekti. Početkom godine primili smo prelijepu vijest da je odobren projekt naše specijalne bolnice vrijedan 17,5 milijuna eura, koji će našu općinu učiniti još ljepšom i atraktivnijom. Ovim putem čestitam svima koji su sudjelovali u ovom projektu, prvenstveno županu, njegovim suradnicima, kao i ravnateljici bolnice sa suradnicima. Zahvaljujem također i Ministarstvu turizma koje je ocijenilo projekt pozitivnim, te Vladi Republike Hrvatske koja je osigurala financijska sredstva za ulaganje u zdravstveni turizam. Nakon toga još jedna lijepa vijest nam je stigla od Ministarstva znanosti i obrazovanja, koje nam je dalo suglasnost za naš projekt proširenja škole i izgradnje školske dvorane. Investicija je vrijedna 6,1 milijun eura, od toga će 4,9 milijuna eura biti pokriveno iz sredstava Nacionalnog programa oporavka i otpornosti. I kao šlag na tortu, evo prekjučer smo dobili još jednu lijepu vijest o prolasku projekta razvoja širokopojasnog interneta, koji obuhvaća područja od Marije Bistrice do Velikog Trgovišća, znači zahvaća i područje općine Stubičke Toplice, a koji će omogućiti da apsolutno svako kućanstvo dobre vrhunsku infrastrukturu širokopojasnog pristupu internetu. Od samo
Ova 3 projekta u sljedeće 2 godine na području općine Stubičke Toplice bit će investirano nešto malo manje od 25 milijuna eura, što su daleko najveća ulaganja u povijesti naše općine. Mislim da bolji početak godine nismo mogli poželjeti. Osim ovih mega projekata, tu je niz manjih, a posebno me veseli projekt uređenja zemljišta koje smo otkupili u samom centru općine prije 2 godine, a koji će premijerno biti prikazan za nekoliko minuta na našem video zidu. Osim tih građevinskih projekata, bogat je i kulturan život općine. Sukladno mogućnostima proračuna općine dodjeljuju se sredstva za aktivnosti i stvaralaštvo mnogih udruga, kojima se ovom prigodom iskreno zahvaljujem, kao i svim ravnateljima naših ustanova, općinske knjižnice, turističke zajednice, osnovne škole i dječjih vrtića, te im zahvaljujem na ustrajnosti i predanosti. Sa nama je danas ovdje i velečasni Ivica Šestak, koji svake godine uspije odraditi jednu fazu uređenja crkve. Ove godine je pod u crkvi obložen kamenom oblogom, uređena su stubišta, kao i postavljeni inoks rukohvati. Iskrene čestitke. Hvala također svim vatrogascima koji su uvijek prvi kad je potrebno, te svim braniteljima bez kojih ne bi bilo današnje države. Također hvala djelatnicima jedinstvenog upravnog odjela na predanom radu i iskrenoj suradnji. Veliko hvala našoj pročelnici koja nam je često uskakala sa savjetima, iako je bila kod kuće, na porodiljnom. A isto tako i našoj tajnici koja je još uvijek na bolovanju, ali svakodnevno je spremna primiti poziv i dati nam pomoć u rješavanju nekih problema koje nismo sami bili u mogućnosti riješiti. Obraćam vam se u ime svih nas dobitnika različitih priznanja koji su na razne načine zaslužni svojim volontiranjem za sadržajni, društveni i kulturni život mjesta te promicanje tradicijske baštine topličkog kraja kao i gastronomije od davnih dana do danas. Zahvaljujemo općini Stubičke Toplice na kvalitetnoj suradnji i financijskoj pomoći, bez koje ne bi bilo moguće realizirati sve one projekte koji se provode na području općine kao i širje. Stubičke Toplice su sinonim za turističko mjesto, za mjesto koje ima vrlo kvalitetno zdravstveno lječilište, rehabilitacijski centar i ja ovdje stvarno moram sa velikim zadovoljstvom reći da smo svesrdno pripremali ovaj projekt dogradnje naše specijalne bolnice, zapravo izgradnje hotela i zatvorenog bazena sa svim popratnim sadržajima. Znate, kod tih velikih projekata, zapravo do onog dijela dok se vidi da je projekat krenuo, stoji jako puno posla, stoga evo velike zahvale ravnateljici Zorici Capar i njenom timu, naravno našoj Zagorskoj razvojnoj agenciji koja nas u svemu tome prati i možemo se zaista veseliti što ćemo ovim projektom, realizacijom ovog projekta Stubičke Toplice i kvalitetu pružanja usluga u Stubičkim Toplicama u Krapinsko-zagorskoj županiji podići na jedan značajan nivo. Ja zahvaljujem Zorici. Zorica je i predsjednica našeg klastera zdravstvenog turizma Zdravlje na dlanu i zapravo se trudi pozicionirati cijelu Krapinsko-zagorsku županiju kao vrlo važnu i poželjnu destinaciju zdravstvenog turizma na karti Europe. Naravno, čestitke općini Stubičke Toplice, kao što sam rekla, na ostvarenim projektima, ali onda svakako treba čestitati i na onome što nam slijedi. Evo, 2 velika projekta su pred nama. Jedan, kao što sam rekla, specijalna bolnica za medicinsku rehabilitaciju Stubičke Toplice, ali posebno se veselim stoga što općina, prijateljica djece, evo, pred realizacijom projekta je dogradnje naše osnovne škole, mogu reći naše, jer tu idu sva naša djeca zapravo, i sportske dvorane. Čekamo vaš zahtjev, oni novci koje smo namijenili, nešto više od 200.000 eura čekaju i kad podnesete zahtjev, naravno bit će isplaćeni kao i naš doprinos cijelom ovom projektu. Na najavi, poštovane dame i gospodo, poštovani predsjedniče vijeća sa vijećnicama i vijećnicima, poštovani načelniče općine sa svojim suradnicima, dragi kolega po struci, poštovani saborski zastupniče, zamjenice župana,
gradonačelnici i načelnici, svi dragi uvaženi gosti danas na ovom danu općine, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u svoje osobno ime te vam prenijeti pozdrave predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića. Na samom početku dopustite mi da čestitam na svim ovim projektima koje smo imali prigode vidjeti, koje ste ostvarili u proteklom razdoblju, kao i na svem ovom što ste započeli, što ste isplanirali i što ćete realizirati u vremenu koje je ispred vas. Moji prethodnici su puno toga rekli i sad da ja to isto ne ponavljam, ja budem ovako rekao. Prvo, čestitam vam da ste u najvišoj skupini po indeksu razvijenosti. To je, moram priznati, rezultat puno stvari koje su se radile na svim segmentima. Iskreno, ono što smo jučer čuli na danu općine Hum na Sutli, to je ponekad i otežavajuća okolnost, jer nažalost sustav bodovanja za razne natječaje i projekte je takav da onda to otežava prijavu na natječaje i rezultira s manjim bodovima. No međutim, iz svega onoga što smo ovdje vidjeli i kroz film, ali i što smo čuli u govorima, vidi se da ova općina ulaže u sve segmente društva, od osnovne infrastrukture do društvenog života. Jer bez društvenog života ni sve ono što se ulaže u infrastrukturu ne bi bilo važno i ne bi imao tko koristiti. Drago mi je da su evo i značajna ulaganja od strane nacionalnog proračuna, odnosno da su velika sredstva došla od strane nacionalnog proračuna iz EU fondova. Evo, kao što je i gospođa dožupanica rekla, jedan veliki i značajan projekt ovdje Stubičke toplice i moram priznati da je bila dobra odluka Ministarstva turizma kad se povećala alokacija za lječilišni turizam, tako da su svi projekti koji su bili prijavljeni, a koji su zadovoljavali uvjete, mogli proći. U svakom slučaju, svima vama želim puno uspjeha u daljnjem radu. Želim da nastavite ovako dobro kao što ste i krenuli. Sigurno da i povećanje naših lokalnih proračuna će rezultirati dodatnim ulaganjima ne samo u infrastrukturu, nego i društveni život, jer evo, pokazuje se da značajnim ulaganjima u gospodarstvo, dakle jačanjem gospodarstva, nikad nije bilo više zaposlenih, nikad nisu bile veće plaće, ali onda ni proračuni gradova i općina nikad nisu bili veći. Hvala vam, živjeli!